U prvih pet mjeseci ove godine u vanjsko-trgovinskoj razmjeni u Federaciji BiH ostvareno je 2 milijarde deficita. Uvezeno je mlijeka preko 10 milijuna maraka, jogurta 8 milijuna, a vode blizu 50 milijuna maraka, kazano je na preskonferenciji organiziranoj u Gospodarskoj komori Federacije BiH, na kojoj je bilo riječi o zaštiti domaćeg BiH proizvoda i gospodarstva. Sva ova aktivnost nije trenutna, nije to nešto isitreno. Mi već više od godinu dana radimo na pripremi za ovo. Iz tog razloga smo i uključili u Privrednu komoru Federacije kao kolektivnog člana kompletan zadružni savez Federacije. Znači, našli smo modalitet da nam to zakon dozvoljava i zadružni savez Federacije, koji broji preko 300 zadruga u Federaciji, smo priključili kao instituciju u Privrednu komoru da bi zajedno uspjeli da napravimo tu poveznicu od Poljane do Trpeze, preko tržnih centara itd. Zalažući se za agresivniju kampanju u promoviranju domaćih proizvoda i usluga, u komorama su mišljenja kako aktivnosti treba usmjeriti prema kupcu, krajnjem potrošaču, ali i pomoći domaćim proizvođačima kako bi svoje proizvode digli na veći nivo i lakše ih plasirali na tržište. Često se dešavalo ranije da su određeni trgovački lanci bili otvoreni za domaće proizvode i usluge, posebno određene robe, međutim nisu uspjevale zbog nekih administrativnih stvari da zadovolje taj nivo da bi bili u tim prodajnim lancima, i to je nekako zadatak privrednih komora da te proizvođače dignu na taj nivo, da oni svoje proizvode kvalitetom, uslugom, dizajnom, ambalažom i svim ostalim stvarima mogu donijeti na te police. I to je onaj, da tako kažem, lanac vrijednosti koji bi trebalo da se uspostavi i koje će privredne komore u narednom periodu pokušati da promovišu. Jašar Pašić je podsjetio kako Gospodarska komora Federacije BiH proaktivno sudjeluje u kampanji Kupujmo domaće, te da zajedno sa nadležnim institucijama definira sustavnu proceduru dodjele znakova BiH kvaliteta i izvorno domaće u sklopu brendiranja, odnosno projekta vizualnog označavanja kvalitetnih domaćih proizvoda.